Dakle, to je ona klasika o kojoj smo svjedoci, jeli, svih ovih godina, i kad se i pojave nekakve afere, budu uhićenja, jeli, pod svjetlima pozornica i skrene se pažnja na neke slučajeve, na kraju upadnemo u dugotrajne pravosudne procese, žalbe na žalbu i tako dalje, i vrlo rijetko dolazi do zapravo osuđujućih presuda. Dakle, to je realnost u kojoj živimo i zapravo uzrok sve manjeg povjerenja građana u sve institucije ove države.